Srbi protjerani sa područja vozuće i južnog dijela Ozrena i nakon toliko godina nose se sa bolom. Napustili su ognjišta, izgubili najmilije i dan danas nakon progona tijelo sina traži Raduška Pavlović. Samo da mi je sina pronaći, da se sahranim, da znam gdje ćemo otići, na vrlo mi cvijeće odi. To mi je samo želja dok sam živa. Neću nija dugo, ba žalost je, pa ti ne mreš ni živjet. Ja. Šta da kažem, nima toliko dobra, ne može se iz ove koši. Tog kobnog 10. septembra 1995. kada je protjerano 1920 srpskih porodica, našao se i Đorđe Pavlović koji je živio u Stogu. Ja sam izgubio sina i tražio sam ga 10 godina. Našao sam ga, sahranio i žao mi ovih porodica koje tragaju za svojim. Jer znam kako je olakšanje kad nađeš, kad odiš upališ svijeću. Inače, svake godine 10. septembra odlaze u rodni kraj. Taj datum ne zaboravljaju, kao ni 7. septembar, dan bombardovanja predajnika na Kraljici. I ove godine, u pomen 10. septembra, upriličili smo podjelu jednokratne pomoći za sve porodice poginulih i nestalih sa prostora Vozuće i južnog dijela Ozrena. Uz pomoć gradske uprave Doboj, na čelu sa gradonačelnikom Borisom Jernićem i poslanikom u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine gospodinom Obrenom Petrovićem. Naravno, i do sad smo dodjeljivali ovoj pomoć i dodjeljivat ćemo i u buduće, jer nikad nećemo zaboraviti naše sokolove koji su ostavili svoje živote na prostoru Vozuće i južnog dijela Ozrena. Već nekoliko godina unazad grad Doboj iz budžeta obezbijedi određena sredstva, tako i ove godine, to je za 54 porodice poginulih boraca i porodice nestalih. Po jednu skromnu jednokratnu pomoć u visini od 100 konvertibilnih maraka. U 14 dana septembra 1995. na Vozućkom području spaljeno je 30 srpskih sela. Mučki je ubijeno 459 srpskih boraca i civila, a za njih 129 se još traga i vode se kao nestali.